Nakon provedenog postupka javne nabavke putem konkurentskog zahtjeva općine Visoko, pristupilo se radovima na zamjeni postojeće zastarjele stolarije na zgradi Partizana. Glavni cilj je povećanje mjera energetske efikasnosti. Kao najpovoljniji izvođač radova odabrana je firma GD Konstrukcije d.o.o. Mostar. Ovim projektom predviđena je zamjena stolarije novim petokomornim PVC profilima koji će omogućiti značajno smanjenje prenosa toplote. Primjenom višekomornih prozorskih profila omogućena je veća temperaturna razlika između unutrašnje i spoljne površine. Sredstva za realizaciju ovog projekta obezbjeđena su iz budžeta općine Visoko za 2018. godinu, a iznose 49.825,54 komertibilne marke sa PDV-om, navodi se u informaciji iz preslužbe općine Visoko.